ću vas ovoga časa preseliti u svijet kazališta. Kao što vidite, kazalište je kutija. Kazalište, kad kažemo kazalište, svako od vas ima svoju sliku nečega što za vas znači kazalište. Vjerojatno većina od vas, kad se kaže kazališta, pomisli na kazalište za odraslu publiku. I sjeti se onoga što ste sigurno učili u srednjoj školi, a to je da je kazalište nastalo prije 26 stoljeća, u vrijeme Aristotela, i razmišljamo o kazalištu kako se odigravalo u Epidaurusu, recimo. Malo tko od vas, pretpostavljam, zna da je kazalište za mladu publiku, odnosno kazalište za djecu, započelo svoj život tek prije stoljeća i pol, dakle puno je mlađe, međutim u današnje vrijeme, po mom mišljenju, mnogo značajnije i mnogo važnije. U našim krajevima kazalište je započelo 1948. godine, a ono kazalište o kojem vam danas mislim govoriti, kazalište koje može donijeti promjene u svijet oko nas i kazalište koje uistinu može donijeti katarzu, nastalo je tek prije nekakvih 40 godina. Danas ću se spustiti još niže i govorit ću vam o kazalištu za male bebe. Za bebe od godinu i pol, dakle onim najmlađima, za koje se vjeruje da nije moguće. Kazalište za male bebe ima u sebi jako mnogo predrasuda, odnosno većina ljudi smatra da kazalište za male bebe nije moguće, da je donja granica onih koji mogu pratiti kazalište 4 godine. Neki su jako progresivni pa smatraju da se može igrati za one od 3 godine. Ja pak tvrdim, a i oni koji misle kao ja, da kazalište uistinu može ići za djecu od godinu i pol, a gore na sjeveru u Švedskoj kažu da kazalište za bebe kreće od 3 mjeseca pa do 6 mjeseci. Odnosno, imaju nešto što se zove baby drama i igraju uistinu predstave za djecu od 3 mjeseca. Ja se to ne bi osudila, međutim, za bebe od godinu i pol igram gotovo svaki tjedan i produciram te predstave, a u posljednjih 11 godina jedini smo koji radimo tu vrstu kazališta. Da djeca ne mogu sjediti punih 35 do 40 minuta, to je istina, ali mi ih ne tjeramo da sjede, mi im dajemo mogućnost da legnu na pod, dajemo ih mogućnost da šeću. Zašto bi morali sjediti ovako kao što vi sada sjedite? Djeca također mogu imati koncentraciju, ta je koncentracija sasvim drugačija od naše koncentracije, međutim, mi zaista ne možemo znati što je u njihovim glavama, zato treba pogledati predstavu za male bebe i vidjeti što oni uistinu mogu i kako utječe kazalište na male bebe onoga časa kada se pred njima izvodi. Što se tiče samog vremena, mora se reći da kazalište ima svoje vrijeme. Male bebe imaju svoje vrijeme, koje je potpuno drugačije od onog vremena kakvog imate vi. Srce male bebe kuca jako brzo, ali zato im vrijeme ide jako sporo. Što smo stariji, srce nam kuca sporije, a vrijeme nam ide brže. Stoga, male bebe, kojima srce kuca jako brzo, imaju još uvijek ono vrijeme koje smo nekada mi imali ili koje su imali naši preci, odnosno koje je išlo jako polako. Nikom se nigdje nije žurilo, moglo se govoriti lijepo, mirno, nismo imali ograničenje na 10 minuta koje ja imam danas da bi vama rekla ovu prezentaciju. Mogli smo pričati i pričati, svi su imali vremena. Danas vremena nema nikom. Osim malih beba, njima vrijeme teče polako, pa se u kazalištu za male bebe govori jako polako i daje im se mogućnost da procesuiraju ono što im se nudi. To roditeljima ponekad nije jednostavno, pa se hvataju svog mobitela, ne bi li prekratili vrijeme, oni misle da mora ići brže, a bebama baš to usporeno vrijeme itekako odgovara. Segmentacija publike, kažemo predstava za odrasle, idemo u kazalište za odrasle. Da, idemo u kazalište za odrasle, pa možda je za nešto malo starije ili za nešto malo mlađe. A što je s kazalištem za djecu? Kazalište za djecu dijeli se za ono od godinu i pol do 3 godine, od 3 do 5 godina, različiti su sadržaji, djeca potpuno drugačije prihvaćaju predstavu. Od 5 godina to su predškolci, ali igramo za njih samo do 7 godina. Od 7 do 10 godina imaju svoje teme, oni iza 10 godina već su u predpubertetu, njih zanimaju potpuno drugačije stvari. Od 11 godina
već su mladi ljudi koji su potpuno, kažemo, u drugom filmu i koji zanimaju desete stvari. Prema tome, kazalište mora biti specificirano. Za djecu kazalište ne možemo raditi općenito. Moramo se brinuti upravo za to da dođemo do djeteta, onoga koje je pred nama. Dakle, od godinu i pol do tri godine, to je naša ciljana publika, ne možemo ponuditi djeci sadržaj koji nije namijenjen baš za njihov najbliži uzrast. Zato je sve više i više kazalište prisiljeno raditi baš za onu ciljanu publiku koja je vrlo, vrlo, vrlo ograničena. I to mi je velika razlika, premda je kazalište za djecu puno, puno slabije pozicionirano i slabije stavljeno na društvenu ljestvicu vrijednosti. Ono što je bitno kada već govorimo o tome, a to je da je kazalište jedino područje u kojem djeca ne biraju što će gledati. Nego vi, evo, vi koji sjedite ovdje, birate za svoje dijete što će gledati. Što vam je najjednostavnije? Da, najjednostavnije vam je, može dečki pustimo malo filmić, najjednostavnije vam je reći, idem ga odvesti na nešto što znam. Idemo gledati Crven kapicu, idemo gledati Ivicu i Maricu i meni je neko pričao to jednog dana, pa ja se sjećam da sam gledao te teme. Međutim, uistinu, znači li te teme nešto djetetu danas? Ja mislim da ne znače. Kazalište danas mora razgovarati sa djecom danas o stvarima kojima oni žive. Što djetetu znači danas Crven kapica? To da je promašio put i da ga onda na kraju baku pojede vuk i da se onda tom vuku razreže trbuh. Ili možda djetetu danas znači da se trnoružica upikla u vreteno. Zna li uopće dijete što je vreteno? Ne, djete se tiče ono što se tiče njega danas, sada i ovdje. A mi jednostavno toga nismo svjesni i nudimo im sadržaje koje se dijete ne tiču. Ali nudimo im mi sadržaje, odrasli, a ne da pred djece stavljamo mogućnost da dijete izabere samo. Pa razmislimo sljedeći puta, hoćemo li voditi dijete da gleda neku predstavu koja se tiče baš njega ili ono što mi mislimo da bi se djeteta trebalo ticati. A diskriminirano je kazalište za djecu. Naravno, glumci koji igraju za djecu manje si plaćeni. Scenografija koja se radi za djecu, svi smatraju da bi trebala biti jeftinija. Svi smatramo da bi ulaznica trebala biti manja, da ne bi trebala koštati kao što košta u kazalištima za odrasle. Vjerojatno smatraju da bi glumci koji rade za djecu trebali imati manju dnevnicu, da bi trebali jesti iz malih tanjurića i spavati u manjim krevetićima kao i patuljci iz Snjeguljice, 7 patuljaka. To mi nije tako. Kazalište za djecu zahtijeva puno veći angažman i dakako puno više financija kako bi moglo dati izvrsnost, kako bi moglo dati najveću moguću kvalitetu. Odrasli sve rijeđe doživljavaju katarzu u kazalište, sve češće zaspu što smatraju jako dobrim jer bi se teško spavati, svi imaju problema sa spavanjem danas, pa ako nas kazalište uspava, sretni smo jer smo barem odspavali, a djeca sve češće uistinu doživljavaju katarzu u kazalištu. I tu katarzu, što je dijete manje, vidimo sve više. Vidimo onog časa kada se katarza događa, vidimo kod djece da smo učinili nešto, da smo učinili čudo. Učinak je trenutačan. Mi kod djece možemo vidjeti sada i odmah što smo učinili. A utjecaj, ono dugotrajno, utjecaj je još veći, a to ćemo vidjeti tek nakon što dijete vodimo češće i više u kazalište koje je baš namijenjeno djeci. I kao što kaže slavni Amerikanac, znanstvenik Richard Florida, budućnost svijeta bit će u samo tri slova. Tri slova T. To je talent, technology i tolerance. A ja kažem i theater for young audiences. Zbog čega? Djeca se danas rađaju uz tri ekrana. Opet slovo tri, brojka tri, tri ekrana. Oni više ne znaju što je ljudska riječ, kako doći do djeteta kroz riječ. Djeca više ne čuju. Okružena su s onim što kažemo for your eyes only. Samo gledaju, a sve manje slušaju. Zbog toga kazalište za djecu ima budućnost. Isto kao što ga ima u oazi Baharija u kojoj sam prošle godine glumila, gdje su djeca prvi puta u svom životu uopće vidjela kazalište, a imaju mobitele. Dakle, u Baharija pustinji i u oazi
Djeci će jednako trebati ljudska riječ, ljudski kontakt, a kazalište je još uvijek živi susret živih ljudi, danas i ovdje, i kazalište sve više i više ima svoju cijenu i ima svoju važnost. Stoga odvedite već sutra svoje dijete u kazalište i razmislite da dijete vam treba suvremeno kazalište koje se tiče njega danas i ovdje. Učinite to.